Vita Est morali su zaista uskliknuti putnici kada bi naročito s južne strane ujehali u Vitešku kotlinu. Vita Est uzviknuli bi zadivljeni ljepotom ovoga krajolika dok se kod naroda taj uzvik pretvorio u vitez. To je samo jedna od legendi o nastanku imena Vitez kako stoji u knjizi Vitez i lov najstarijeg viteškog književnika Marka Martinovića. Da je to život i da su Vitežani spremni za pobjedu života nad smrću podnijeti mnoge žrtve, pokazat će se to i u ratu koji je pustošio pitomom dolinom Lašve, nekad zlatonosne rijeke, punih godinu dana. Općina Vitez je prostor koji se proteže u zemljopisnom središtu Bosne i Hercegovine na površini od 159 km kvadratnim. Prema popisu iz godine 1991. ovdje je živjelo 27.728 stanovnika, od čega 12.779 Hrvata, 11.471 musliman, 1502 Srbina, 1362 Jugoslovena te 714 ostalih. Vitez je grad koji svoj puni procvat doživljava poslije Drugog svjetskog rata i izgradnje kemijske industrije, dok je prije spomenutog rata industrija u Vitezu bila razvijena zahvaljujući prije svega drvnoj industriji. Austrijance je u Bosnu privuklo prije svega rudno i bogatstvo ovdašnjih šuma. Tako je 1899. godine također na području Han kompanije Austrijanac Guido Ridgers osnovao poduzeće za mehaničku obradu drveta gdje se vršilo impregniranje stupova za elektroprivredu i telefonske veze kao i pragovi za željeznicu. Godinu dana kasnije u Kruščici se otvara pilana s 10 gatera. Pilanu je izgradio švicarac Giovanni Schuconi. Poslije toga u Kruščici se grade nove pilane, tako da 1909. godine tamo radi dvije pilane, te još tri takozvane vodene s 10 pila. Od željezničke stanice do Kruščice izgrađena je pruga duga 4,7 km te 4,1 km pruge s konjskom vučom prema lagarima u planini. Danas u Kruščici nema pilana, ali se impregnacija razvila u moderno poduzeće za preradu drveta. Prva osnovna škola u Vitezu počinje raditi u školskoj godini 1904. Škola je radila u zgradi u kojoj je danas smješteno kulturno-umjetničko društvo. Druga osnovna škola počinje sa radom na Han kompaniji 1924. godine, a 1928. počinje sa radom škola u Biloj. Prva pošta radi na Han kompaniji 1910. godine, a prvi telegraf 1914. Između dva svjetska rata, pored postojeće, prije svega industrije, u Vitezu 1934. godine rade 23 trgovačke i 30 obrtničkih radnji. No, poslije Drugog svjetskog rata Vitez se snažno industrijski razvija. Od 1952. godine počinje raditi poduzeće 202, odnosno kemijska industrija Slobodan Princip Seljo. U pogonima ovoga poduzeća proizvode se namjenski proizvodi, raketni baruti, flegmatizatori, antifriz, dok se u pogonima Vitezita proizvode privredni eksploziv i štapin, a u pogonima Sintevita proizvodni program su PVC granulati, ekstruzija i prerada od PVC-a, izrada ambalaže i ostalih proizvoda od visokotlačnog polietilena, ploča od termoplasta i sl. Razvoj ove kemijske industrije bio je veoma dinamičan i danas ona predstavlja snažnu organizaciju sa dobrim ugledom u zemlji i svijetu, gdje je prodano 12 tehnologija i gdje su naši stručnjaci visoko cijenjeni i osposobljeni u domenima svojih djelatnosti. Poduzeće SPS tako u posljeratnom periodu od vremena osnivanja 1950. godine snažno vuče naprijed, ali Vitez postaje moderan grad zahvaljujući industriji građevinskih materijala te stolarsko-bravarskih proizvoda Bosna. Poduzeće Bosna počinje raditi 1948. godine kao GP Hum, a od 67. posluje pod imenom Bosna i danas na proizvodnom prostoru od 5300 metara kvadratnih i skladišnom prostoru od 1200 metara kvadratnih ima proizvodne kapacitete fasadne stolarije 6300 otvora godišnje, 7000 otvora unutrašnje stolarije i parketarskih radova 57000 metara kvadratnih. Mnogo je objekata u zemlji i inozemstvu koje je poduzeće Bosna opremila svojim stolarskim, parketarskim, bravarskim, soboslikarskim i lemarskim radovima, a proizvodni program poduzeća Bosna proširuje se uvođenjem proizvodnje od eloksiranog aluminija.
Još od vremena aneksije Bosne i Hercegovine od strane Austro-Ugarske počinju geološka istraživanja šumskih i rudnih bogatstava, a češki geolog Vaclav Kacer napravio je geološku kartu Bosne i Hercegovine. U toj karti već je locirano kao izuzetno bogato nalazište dolomita na području Malog i Velikog Mošunja, a industrijska eksploatacija ovoga minerala počinje 1948. godine uglavnom u građevinarstvu. Na cijelom prostoru su masivni i tektonski dolomiti srednjoatritske starosti, tako da postoji prirodna grupacija materijala od krupnih komada do pržine. Ova je sirovina zbog relativno jeftinih ulaganja konkurentna sa cijenom, a poduzeće Kalvarija, kako se danas zove negdašnje poduzeće Petar Mečeva, bilo je u periodu od prije rata 1993. godine jedno od uspješnijih poduzeća na području općine Vitez. Svakako kad se već govori o gospodarstvu Viteza, moraju se spomenuti i privatna poduzeća, proizvodna, trgovinska i uslužna, koja su također zaslužna za prosperitet Viteza. U imeniku Klera i Župa iz 1883. godine na strani 29. piše da se Viteška Župa odijelila od Guče Gore u svibnju 1861. godine, a misnim kapelanom imenovan je otac Fra Stipo Radman. Sjedište Župe u početku bijaše Jardol, a selo Katoličko od 26 obitelji, koje odstoji od Travnika 2,5 sata, kako to piše Fra Anto Knežević. Svećenici su u Jardolu boravili punih 12 godina da bi godine 1886. Jako Balitić kupio sadašnje zemljište za crkvu za 61 dukat od braće Šeće i Osmana Topčića. Već sljedeće 1869. godine crkva je bila dovršena, ali nesolidno građena, pa je 31. ožujka 1899. godine državna vlast zabranila njenu uporabu. Nova sadašnja crkva napravljena je 1900. Crkvena dozvola za gradnju data je 29. svibnja 1896. a civilna 21. lipnja 1899. U crkvu je utrošeno 138.000 komada cigle koju je pekao Stipo Strukar zvani Čular. Namera je bila je između Divjaka i Donje Večerske. Župna kuća je sagrađena 1941. godine. Crkvica na Han Kumpaniji sagrađena je 1941. godine, a sestre Malog Isusa na područje Viteza doselile su 1907. i tu su boravile 42 godine, ali su 23. lipnja 1949. definitivno napustile svoju kuću i ekonomiju. Stara je crkva danas napuštena, ali je poviše stare crkve sagrađena nova 1984. godine. Bilježimo 1866. godine osnivanje u Sarajevu kompanije za prijevoz robe i putnika. U Vitezu je imala jedan od svojih punktova i od tada naselju u kojem bijaše sagrađen Han i škola dobije naziv Han kompanija. Kako je kompanija brzo propala, na istom mjestu uskoro je izgrađena željeznička stanica, jedna u nizu na željezničkoj pruzi Travnik-Klašva, koju je 1893. godine izgradila Austro-Ugarska. Sada to naselje zovu češće željeznička stanica, a pruga je 70. godina, nešto zbog nerentabilnosti, a više zbog ljudske gluposti, ukinuta. Prvi posljeratni višestranački izbori dovode u Vitezu na vlast stranku HDZ, koja formira općinski parlament s partnerskom strankom Demokratske akcije. Kao i u većini mjesta, ne samo u Bosni i Hercegovini, narod je oduševljeno prihvatio promjene u smjenu komunističke vlasti, a u to doba osobito je značajno istaći dobru suradnju HDZ i SDA, što nije ni čudno ako se zna da su bar u Vitezu odnosi između hrvatskog i muslimanskog naroda bili na visokoj razini. Malo je tko vjerovao da će se vremena u tolikoj mjeri promijeniti i da će političko vodstvo muslimanskog naroda skriviti jedan nepotreban i krvav rat u kojemu će stradati i jedan i drugi narod. Taj krvavi rat odnio je mnogo mladih života i zavio u crno mnoge obitelji, ali Hrvati Lašanske doline morali su se suprotstaviti napadaču
i učinili su to hrabro i srčano, zaustavili su mnogobrojnih napadača i očuvali hrvatstvo na ovim prostorima. Prva razilaženja muslimana i Hrvata u Vitezu počinju poslije agresije Srbije i Crne Gore na Republiku Hrvatsku i kako god je muslimansko vođstvo govorilo da to nije njihov rat, tako je to primljeno i u ekstremnom dijelu muslimanskog naroda. Dugo su muslimani bili slijepi za ono što sprema srpska politika i srpska solidarnost na ovim prostorima, što se osvetilo najviše upravo tom muslimanskom narodu. I dok Hrvati pokušavaju se organizirati i suprotstaviti srpskoj agresivnoj politici, zaustavljajući i konvoje s oružjem za Jugoslovensku narodnu armiju, muslimani zagovaraju politiku ekvidistance. Poslije uspostave privremene vlade HV Vitez, čije pozitivne rezultate su uživali muslimani, formira se u drugom dijelu grada takozvana demokratski izabrana vlada koja između ostaloga donosi zaključak o općinskim porezima, čija se realizacija očekuje uz suradnju sa armijom Bosne i Hercegovine. Hrvati su stalno pokušavali zajedno s muslimanima ustrojiti privremenu vlast, ali s druge strane nije bilo pravoga odgovora. Naravno sve više incidenata i incidentnih situacija, da bi 18. listopada najprije počeo sukob između oružanih snaga Bosne i Hercegovine predvođenih Refikom Lendom i postrojbi Hrvatskog vijeća obrane u Novom Travniku. Već od tog vremena za Hrvate počinje svekolika blokada ovoga prostora u svakom pogledu. Muslimanske snage se već 19. listopada ukopavaju unutar katoličkog groblja Topala pored magistralnog puta Busovača Travnik i počinje i sukob u Vitezu koji istina kratko traje, no i ovi sukobi odnijeli su žrtve i bilo je očito da će biti sve teže sačuvati mir i povratiti povjerenje između ova dva naroda. 20. siječnja 1993. godine pripremljena i skoro uspješno izvedena atentat na zapovjednika operativne zone Srednja Bosna pukovnika Tihomira Blaškića i generalnog tajnika HDZ-a gospodina Ignaca Koštromana. 22. siječnja pokušan je atentat na Darija Kordića, 26. siječnja u selima Lašva, Dusina, Brdo i Donja Višnica muslimanska vojska izvršila je napad i masakr nad civilnim pučanstvom ovih sela. Počeo otvoren napad na Busovačku općinu. Incidenti su sve češći. Konačno, uvod u rat koji će uslijediti svakako je napad koji su u Zenici izvršili muslimanske postrojbe na zapovjednika Zeničke brigade Jure Francetić, Živka Totića, koji je tom prilikom otet, a njegova četiri pratilica ubijena. Pravi rat između muslimana i Hrvata u Srednjoj Bosni nezapamćen u povijesti ova dva naroda počeo je 16. travnja. Toga jutra agresija muslimanske vojske počela je u 5 sati i 30 minuta. I ovaj put moramo naglasiti da hrvatski narod nije bio pripravan za napade muslimana do jučerašnjih susjeda i saveznika, iako je bilo puno znakova, o čemu smo također govorili ranije, da će do napada ipak doći. Iz pravca Zenice te okolnih muslimanskih sela napali su svoje dojučerašnje saveznike. Tek sada je mnogima jasno zbog čega se tolika muslimanska vojska mjesecima izležavala po Zenici, dok su četnici u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine ubijali, masakrirali i protjerivali njihov narod, silovali njihove žene. Na snazi je opća opasnost, a najteže je u selu Ahmići, odnosno Topala. Borbe eskaliraju 17. travnja kada muslimanska vojska žestoko napada područje Kubera dok se najžešće borbe vode u selu Ahmići, te u starom dijelu grada. Po gradu odjekuju detonacije, djeluju snajperisti. Muslimani uhićene Hrvate odvode u pravcu Zenice gdje se još uvijek ne zna o sudbini zapovjednika brigade HVO Jure Francetić iz Zenice, Živka Totića, koji je otet 15. travnja. Općini Vitez isključena je električna energija i telefon. U bazi Umprofora u Biloj pregovaraju predstavnici operativne zone Hrvatskog vijeća obrane Vitez i 3. korpusa muslimanske vojske. Na povratku s pregovora muslimanski snajper istranjava jednog časnika Hrvatskog vijeća obrane. Kalvarija zeničkih Hrvata se nastavlja i svoj vrhunac dostiže 18. travnja. Muslimanske snage napadaju zapovjedništvo Zeničke brigade HVO Jure Francetić, uništena je i demolirana zgrada zapovjedništva, demoliran je hrvatski dom. Hapsi se i ubija nedužno pučanstvo, zapaljena je crkva u Podbrježju, pljačkaju se i pale hrvatski domovi. Iseljeno je pučanstvo Podbrježja i Gornje Zenice. U Vitezu sa Grbavice napadaju Divjak, zapovjedništvo operativne zone HVO Vitez upućuje proglas puku Hrvatskom sa željom da izdrži u obrani. U Zenici je ubijeno 10 civila i 10 vojaka Hrvata, spaljeno 40 hrvatskih kuća i 12 staja. U logoru je preko 400 ljudi koji su privedeni iako nisu bili naoružani niti su pružali otpor. Lideri HVO i HDZ proglašavaju se ratnim zločincima. Traju muslimanski napadi na Čajdraš, a opljačkano je 1000 hrvatskih kuća.
Muslimani nastavljaju sa žestokim napadima. U popodnevnim satima 19. travnja na uže središte grada palo je desetak projektila. Nanesena je veća materijalna šteta. Jake snage Mosa napadaju na Kuberu, ali su uspješno odbijene. Istovremeno djeluju snajperisti iz Mahale i ubijaju dva civila. U Mahali je zarobljen veći broj hrvatskih civila, među kojima ima žena i djece. Međunarodne organizacije potvrđuju da je tretman Hrvatskog vijeća obrane prema uhićenim muslimanima u svemu u skladu sa Ženevskom konvencijom. O tome su za televiziju Vitez izjave dali i neki od uhićenih muslimana. Pa ne znam kako bi to opisao drugačije nego da je korektan odnos bio i to izuzetno korektan. Ja sam već bio spreman pomalo u vezi čitave situacije, bio sam nesvjestan donekle na tako nešto. Demantirana je glasina Radio Zenice i televizije Bosne i Hercegovine o ubojstvu uglednih muslimana izjavom doktora Muhameda Mojzinovića. Saopštili su mi da je objavljeno u sredstvima informisanjima da sam ja ubijen, uhapšen. Mogu vam reći da to nije istina, da se sad nalazim u hitnoj pomoći doma zdravlja i da radim posao ljekara, specijaliste i da pružam pomoć svima onima koji dođu u hitnu pomoć doma zdravlja. Predstavnici muslimana zajedno sa Hrvatima potpisuju zajedničku izjavu kojom se pozivaju svi dobronamjerni građani na dostojanstveno ponašanje. Traži se od obiju vojski da se obustavi vatra. U Vitezu se traži primjena Vensovinovog plana kao i u provinciji 10. Čajdraš je pao. Muslimanski tenkovi izašli su na vjetrinicu i tuku po Vitezu. U Zenici je 20. travnja potpisan sporazum o prekidu borbenih djelovanja na području Srednje Bosne između postrojbi HVO i armije BiH sa stupanjem na snagu 20. travnja u 19. sati. Od 19:30 postrojbe UNPROFOR-a patroliraju općinama Srednje Bosne i nadgledaju primirje. Primirje su potpisali brigadir Milivoj Petković i pukovnik Tihomir Blaškić ispred Hrvatskog vijeća obrane, a general Sefer Halilović i pukovnik Enver Hadži Hasanović ispred Armije Bosne i Hercegovine. No primirje se ne poštuje, naročito jer muslimani provociraju. Iz Sivrnog sela pokušan je proboj od strane muslimana na području Šafradinovih kuća, što je kod pučanstva izazvalo paniku. Napad je odbijen, sa vjetrenica granatira se središte grada i nanosi velika materijalna šteta, a po gradu iz Mahale djeluju i snajperi. I u srijedu 21. travnja održan je sastanak u bazi UNPROFOR-a između Petkovića i Hadži Hasanovića u vezi sa sprovedbom sporazuma, te je dogovoren neometan prolaz snagama Ujedinjenih naroda i timova Europske promatračke misije. Muslimani dalje granatiraju naseljena mjesta, ovaj put Mali Mošunj. Muslimanski mediji šire laži optužujući Franjevce u župnoj crkvi Svetog Juraja u Vitezu da su otvorili logor za muslimane. No svi oni koji su na dan Svetoga Juraja došli u crkvu, a na misiji je bilo točno 43 vjernika, mogli su se uvjeriti u neistinitost tih navoda. Povodom toga, viteški župnik fra Drago Pranješ Čarli obratio se javnosti. I narednih dana muslimani granatiraju naseljena mjesta, Jardol, Krčevine, a u Brdu pale se hrvatske kuće. Pokušavaju i pješački proboj na Krčevine. 24. travnja HVO u znak dobre volje pušta na slobodu 77 uhićenih muslimana. Muslimani stalno napadaju, a 25. travnja trombolonima tuku središte Viteza i Kamenjače, te minobacačima i tenkovima tuku po Krčevinama i Kuberu. Istoga dana u popodnevnim satima na grad padaju 3 tenkovske granate koje ranjavaju 12 nedužnih civila. Intenziteti napada se smanjuju, ali je napeta situacija u Travniku. U selu Miletići u Travničkoj općini ubijeno je 5 civila Hrvata. Ubili su ih muđahedini. Nastavlja se i egzodus Hrvata iz Zenice i u Novu Bilu stižu tisuće žena, djece, staraca. Razmjena mrtvih tijela izvršena je 28. travnja. Iako je smanjen intenzitet napada, muslimani stalno provociraju, tuku po naseljenim mjestima, tenkovima, minobacačima, haubicama, a djeluju i snajperisti. Najvećim dijelom vatra je upućena na civile i civilne objekte. U Travniku je i dalje napeto. Privode se neki Hrvati, a u Lašanskoj dolini se organizira prihvat izbjeglica iz Zenice. Uhićeni muslimani koje je HVO držao u školi u Dubravici pušteni su 1. svibnja kućama. Muslimani i dalje provociraju po svim crtama obrane. Postrojbe HVO poštuju zapovjed i ne uzvraćaju. Vrši se razmjena uhićenih, iz Zenice 2. svibnja stiže 160 Hrvata. Provokacije se nastavljaju. Muslimani koriste zapaljivo streljivo, u Krušnici je zapaljeno nekoliko objekata.
3. svibnja je obljetnica napada na vojno skladište u Slimenima i povodom toga gost na radioteleviziji Vitez je Mario Čerkez, zapovjednik Viteške brigade i učesnik ove akcije HVO koju su muslimani obilato iskoristili. Svi privremeno pritvoreni muslimani puštaju se iz zatvora, a muslimanske snage i pored toga stalno napadaju, stalno pale hrvatske kuće i snajperima ubijaju civile. Potpisano je totalno primjere koje je trebalo stupiti na snagu 8. svibnja, točno u ponoć, no muslimani po običaju to ne poštuju. Potvrda toga stiže u ponedjeljak 10. svibnja kada je potpisan sporazum o primirju, a samo sad poslije toga muslimani su na Šantiće ispalili 10 minobacačkih projektila, a tijekom noći i na Krčevine i Dubravicu. Slijedi nekoliko mirnih dana uz uobičajene muslimanske provokacije. U srijedu 12. svibnja pokušan je proboj na Krču i Divjaku, obava napada su odbijena. I narednih nekoliko dana je mirno uz provokacije muslimanske vojske iz pješačkog naoružanja, snajperima, minobacačima, pokušani su i pješački napadi. Tijekom 17. svibnja mješovita komisija je organizirala uzajamnu posjetu iz kolonije u Mahalu, a već sutradan muslimani pokušavaju pješački proboj iz Grabka prema Krčevinama koji je odbijen. Kako i koga gađaju muslimanski snajperisti govori primjer ranjavanja 67-godišnje starice Kate Rajić-Mišković. Naši bojovnici poštuju primirje koje je još uvijek na snazi, ali se sve teže suzdržavaju jer muslimani stalno provociraju i napadaju. Oko 18 sati i 30 minuta muslimani napadaju Krčevine i Dubravicu, Divjak i Kolotin, a iz Vranjske granatiraju Rijeku. Hrvatice iz Kruščice, sumnjajući da UNPROFOR muslimanima u Kruščice osim hrane vozi i streljivo, postavile su barikadu 19. svibnja nedopuštajući prolaz. Sutradan je opet pješački napadnut Divjak, a granatiran je Jardol, što je ponovljeno i 22. svibnja. 25. svibnja potpisan je sporazum u Međugorju, ovom sastanku koji je počeo 18. svibnja 1993. godine uz nazočnost delegacije Republike Hrvatske sa predsjednikom dr. Franjom Tuđmanom, su predsjedateljima mirovne konferencije u bivšoj Jugoslaviji, te delegacije Hrvata i muslimana dogovoreni su dalje aktivnosti glede sprovedbe Vensaulenova plana. I pored toga, što je potpisan sporazum u Međugorju, već sutradan, dakle 26. svibnja, muslimanska vojska žestoko napada Krč i Kuber s ciljem zauzimanja ovih položaja i presjecanja komunikacije Vitez Busovača. Borbe su bile više satne, a hrabri branitelji su odbili pokušaj proboja, skupo plaćajući tu pobjedu jer je poginulo 5 bojovnika, a 8 je ranjeno. Muslimani u znak odmazde zbog neuspjeha granatiraju civilne objekte, a u Donjoj Rovni ranjene su 2 žene i 2 djevojčice od 4 i 12 godina. Ranjeni bojovnici i civili evakuiraju se u jedinu bolnicu na teritoriji pod kontrolom Hrvatskog vijeća obrane, Franjevačku bolnicu dr. Fra Mato Nikolić u Novoj Biloj. Jedno od znamenja ove sada krvave Bosne svakako su njeni Franjevci koji već 7 stoljeća žive i rade na ovim prostorima i uvijek su pored svog osnovnog pastoralnog rada iznimnu pozornost posvećivali i zdravstvu. Prvi diplomirani liječnik u povijesti bosansko-hercegovačkog zdravstva je dr. Fra Mato Nikolić, koji je diplomirao medicinu u Felsbergu 1807. godine, a Fra Mijo Sučić je prvi diplomirani bosansko-hercegovački kirurg. Tradiciju Franjevaca u zdravstvu nisu iznevjerili ni Franjevci Lašanske doline. Župne prostorije crkve Svetog Duha u Novoj Biloj, koje su imale sasvim drugu svrhu, adaptirane su i prilagođene bolničkim zahtjevima i 15. prosinca 1992. godine otvorena je Franjevačka bolnica koja je dobila ime dr. Fra Mato Nikolić. U pravi čas reklo bi se, jer su u to vrijeme počeli sve češći i sve žešći nesporazumi i sukobi, ali ne sa četnicima kako se očekivalo, nego između Hrvata i muslimana u Lašvajskoj dolini. A eskalacijom sukoba u Travničkoj bolnici za Hrvate je bilo sve manje mjesta, a sve više maltretiranja i zlostavljana od strane Mosovaca koji su navodno čuvali bolnicu. Isti ili još gori tretman Hrvati su imali u Zeničkoj bolnici, tako da je Hrvatima Lašanske doline, a njih je tu sa prognanima iz Zenice, Jajca, Kotor Varoši i drugih mjesta preko 70.000, za liječenje ranjenih i bolesnih ostala je samo ova novootvorena bolnica. U njoj su smještene 4 najvažnija bolnička elementa, stacionar, operacijska dvorana, ambulanta s previjelištem i ljekarna. Ovakav krvavi rasplet ili zaplet nitko nije očekivao, pa ova mala bolnica skromnih, prostornih, tehničkih i kadrovskih mogućnosti ne može pružiti usluge sve većem broju ranjenih i bolesnih žitelja ovoga kraja. Ranjeni i bolesni smješteni su i u prizemlju obližnje privatne kuće, a i ugostiteljski objekt je pretvoren u bolničke prostorije. Poslije žestokih napada muslimanskih snaga na Travnik,
bolnica je prepuna ranjenika. Zbog nemogućnosti smještaja svih ranjenih i bolesnih i prostor župne crkve je pretvoren u bolničke prostorije i ranjenici leže u crkvenim klupama. Iskusna liječnička ekipa na čelu sa kirurzima Kulišem, Tabakom i Perićem radi u nemogućim uvjetima i vrši najkompliciranije operacije. Za osiguranje osnovnih medicinskih potrepština do kojih je sve teže doći i kojih je sve manje, brinu se franjevci ovoga kraja na čelu sa župnikom župe Nova Bila fra Franjom Grebenarom. Stanje u ovoj bolnici vrlo je teško jer nedostaje dovoljno specijaliziranog liječničkog kadra, nema lijekova, aparati kojima se osoblje služi stari su, zastarjeli i često se kvare. Hrana je jednolična, iako pučanstvo u okolici bolnice nesebično pomaže i donosi hranu. Dom zdravlja u Vitezu morao je biti izmješten iz stare zgrade koja se našla u neposrednoj blizini bojišnice, tako da je od početka rata osoblje ambulante radilo u podrumu zgrade obrtničkog centra u glavnoj gradskoj ulici. I ovaj objekt bio je nekoliko puta meta muslimanskih granatiranja, a situacija u njemu slična je onoj u Franjevačkoj bolnici. I pored stalnih napada uporno se pokušava naći političko rješenje kako bi se rat zaustavio. U bazi UNPROFOR-a u Biloj 29. svibnja se razgovara o implementaciji dogovora iz Međugorja, a glede formiranja prelazne vlasti u Vitezu kao i 10. travničkoj provinciji. Radi konzultacija dogovoreno je da se novi sastanak održi 7. lipnja, poslije će se vidjeti da muslimanska strana ni to nije iskreno željela. Već sutradan muslimani u 17.50 izvode jači pješački napad na Kuber. Narednih dana bilježimo uobičajene provokacije po svim crtama, a zapaženo je 2. lipnja dovlačenje svežih snaga iz Zenice u Preočicu. Već sutradan 3. lipnja muslimani napadaju Hrvatsko vijeće obrane Travnika. Žestoko su narednih dana napadnuti položaji HVO u Jankovićima, Kalibunaru, Slimenima, Gornjem Docu, Gornjoj Bojni, Gumnima. Napadnuti i Kamenjaš u Novom Travniku, Tenević Polje, Stojkovići i Budišići. Iz Travnika stiže na slobodne prostore novi val izbjeglica, a iz Ovčareva, Paklareva, Jankovića i Kraljevice evakuira se oko 3000 Hrvata, od kojih 1000 stiže u Novu Bilu preko Bukovice, dok ostali bježe prema Vlašiću. Od 8. lipnja počinje i egzodus Hrvata Guče Gore. Muslimani zauzimaju ovo svetište, a tisuće novih prognanika iz ovoga sela, te Brajkovića, Grahovčića i drugih sela preplavljuju Lašvansku dolinu. Vojnici UNPROFOR-a pomažu pri evakuaciji. Istovremeno, 9. lipnja muslimani opet pokušavaju proboj na Krču i Kuberu, te na Bobašima. Slično je i sutradan, a uvečer oko 21.15 jedna od 6 ispaljenih granata ubila je na licu mjesta 5 djece, a još 3 je umrlo od posljedica ranjavanja. U ovom danu tragedije ranjeno je od granatiranja još 17 civila, od čega 10 djece.
Povodom ove tragedije, vlada Hrvatskog vijeća obrane Vitez je 12. lipnja proglasila danom žalosti za općinu. 11. lipnja bio je jedan od težih dana u ovom ratu, stižu vijesti da su muslimani u selu Maljene ubili 40 Hrvata. 16. lipnja ostaće zapamćen po sahrani poginulih bojovnika na busovačkim stajama, koji su krenuli preko planine u Sebešić i upali u Klopku. U Vitezu traju provokacije, ali je mirnije sve do 21. lipnja, kad se primirje sve otvorenije krši. 21. lipnja u bazi UNPROFOR-a u Biloj održan je sastanak zajedničkog zapovjedništva, na kojem je između ostalog dogovoreno puštanje zatočenih civila i bojovnika, te puštanje vode i struje koju kontrolira muslimanska strana. Na dan Svetoga Ive, 24. lipnja, u Župnoj crkvi Svetog Duha u Novoj Biloj, slavljena je sveta misa posvećena bolesnima i ranjenima koji se liječe u Franjevačkoj bolnici crkvi. Muslimanski snajperisti ubiru danak, 25. lipnja od njihovih metaka poginula su dva civila. Ljudi su pomalo i neoprezni, zato je od muslimanskih granata koje padaju po gradu i okolnim naseljenim mjestima 27. lipnja ranjeno 7 civila. 1. srpnja počinje napadom iz pravca Sivrenog sela. Napad je odbijen i u kontraudaru zauzeta su neka važna uporišta kod Đidića kuća. Muslimani se koriste taktikom iznenađenja. Tako su 2. srpnja napali crte obrane u Šantićima, Pirićima i Donjoj Dubravici. Isti dan gine civil u gradu od posljedica granatiranja, a rijedak je dan bez ranjenih i poginulih. Već 3. srpnja izveden je jači napad na Krtina Mahalu, no naši momci se nisu dali iznenaditi. Zbog neuspjeha, muslimani mnoga naseljena mjesta zasipaju granatama. Napadi su svakodnevni, a muslimanska vojska pokazuje da ne poštuje ni katoličke svetinje. Tako su 6. srpnja minobacačkom granatom oko 13 sati pogodili župnu crkvu Svetoga Juraja. U tom trenutku u prostoru oko crkve bilo je puno djece. Ne znam čovjek šta bi kazao tu, više nema nikakvog komentara to. Ovo što se radi ili kako se radi, to je izmaklo svakoj kontroli. I očito se vidi da nije stalo nikome, ni do mira, ni do suživota, ni do čega, nego jednostavno da se potare ono što je hrvatsko, što je nacionalno naše, što je svetinja naša. I tu nema čovjek komentara nikakvog. Muslimanska vojska ruši i pali sve, pa čak i dokaze da se nekad moglo živjeti zajedno. Zapalili su prostorije rukometnih i nogometnih sportskih momčadi 7. srpnja, gdje je izgorjela sva oprema, dokumenti, trofeji, fotografije. Muslimanska vojska koristi rasprskavajuće streljivo zabranjeno međunarodnim konvencijama. 8. i 9. srpnja pojačano granatira naseljena mjesta. Također, muslimanska vojska izvila je 9. i žestok napad na Zabrđe, koji je uspješno odbijen. 10. srpnja nastavljene su napadi na crte obrane na Zabrđu. Cijeli dan su žestoko napadali, ali su branitelji obranili položaje. Na poprištu bitke ostalo je 15 kleševa muslimanskih vojnika, a po krvavim tragovima moglo se vidjeti da su imali još dosta ranjenih. Bilo je teško, kako bi ti rekao, mislim, za stranog agresora, po nas je bilo vrlo tino, lako je bilo. Pošto je za njega bilo vrlo teško, jedino je prošao, mi smo i lako i tako. Ovo je naša zemlja ovdje, ovo dole je naša zemlja i oni ovdje ne mogu proći sigurno. I dok je trajao napad na Zabrđe, za svo to vrijeme traje granatiranje naseljenih mjesta. 17. srpnja oko 10 sati muslimanska vojska izvodi žestok pješački napad. Nakon 7-satne borbe napad je odbijen, a branitelji nisu imali gubitaka, što se ne bi moglo reći za suprotnu stranu. Jedan od najtežih dana od početka muslimanske agresije bio je 18. srpnja, kad se vode teške borbe za Mahalu i tom prilikom je poginulo 9 naših bojovnika. Cijeloga dana muslimanska vojska je neselektivno granatirala gradsko područje minobacačima, topničkim i tenkovskim projektilima. Samo na uži dio grada palo je preko 100 projektila raznih vrsta i promjera. Već je 4 mjeseca kako Hrvati na ovim prostorima trpe rat i potpunu blokadu. Muslimanska krvava agresija na ove prostore traje već preko 100 dana. Hrane je sve manje, energenata nikako, telefone koji ne rade i električnu energiju nitko ne spominje. Nema lijekova, nema mjesta u improviziranim bolničkim prostorima, a bolesnih i ranjenih je sve više.
Svakodnevno se napadaju crte naše obrane i gine hrvatska mladost. Napadi su sve jači, a branitelji sve umorniji. Svako kretanje je rizik jer je malo mjesta na ovim prostorima do kojih ne može stići metak muslimanskog snajpera, a iz Zenice su dovedeni profesionalci streljačka sportska reprezentativna družina. Svoje mrtve sahranjujemo u noćnim satima bez pogrebnih povorki uz prisustvo tek najbliže rodbine i prijatelja. I uz tihe riječi svećenika, nad mrtvim si Lazarom suze lio, obriši i naše suze, gospodine, molimo te. 20. srpnja počinje relativno mirno, da bi iznenada počelo granatiranje užeg centra grada. Poginuo je od jedne od tih granata profesor Zoran Vujica. U području Pokrajčića i Orlova polja muslimanska vojska izvršila je jak pješački napad uz jaku topničku podršku. Koristeći velike snage i specijalnu elitnu diverzantsku grupu Žuti mravi, sastavljenu uglavnom od muđahedina i domaćih specijalaca, probili su crte naše obrane, no naši se momci brzo konsolidiraju i vraćaju izgubljene položaje. U tome protunapadu naši su borci razbili zloglasnu postrojbu Žuti mravi, nanijuši im velike gubitke i zarobivši tri muslimanska borca. Pa eto tako što ja znam, praštale, rokale oko moje zemunce tamo vamo. Ja ne znam kako sam glavu izvukao. Sam se poslije privukao kad sam vidio komruda 4-5 nija, pa sam ga aktivirao, roknuo. Bilo je žestoko, vraćali smo napad. Vraćali smo ga dva puta ovdje, međutim eto bilo je. Znači dva puta su napadali? Jedno, dva puta su ovdje napadali, imali smo eksploziv naprave dobre. Mrud aktivirali, eksploziv jedan, tako da smo ih vratili. Pozdravljam, očin. Spazi tu na žicu. Spići tamo dok ne dođeš na put. Neka, nek malo nadare, nek vidi kako. Žestoke borbe vode se i na Zabrđu, Krajkovači, Jardolu. 26. srpnja počinje relativno mirno i vrši se razmjena poginulih. Popodne ponovo napad na Jardol i Krčevine. Osobito žestoko je na Brizjaku, borbe traju više sati. No naši se nisu dali iznenaditi i nanose neprijatelju gubitke. Mi smo ovdje letili, to je metak vijuče. Onda smo doletili u rovi i tako smo borili 7 sat vremena više. Borbe strajale znači sad? Pa jes. Vidimo da je bilo dosta gubitaka na strani muslimanske vojske. U nas nije nijedan. Nije? Nije. Hvala Boga. Šta je presudilo u toj borbi? Vaša spremnost za obranu? Spremnost, bili smo spremni sigurno. Potom protječe nekoliko dana bez intenzivnih borbi, ali uz stalne provokacije, djelovanje snajperista i povremeno granatiranje. Novinari Viteza osjećaju da moraju nešto uraditi da bi se istina o borbi i stradanju hrvatskog pučanstva ove doline probila u svijet, ali prije svega u Republiku Hrvatsku. Zvonimir Čilić, Anto Marijanović i Željko Kocaj kreću u akciju i čini se u početku započinju donkihotovski posao. Pokušavaju iz napadnutog i blokiranog Viteza organizirati prosvjedni skup pred zgradom veleposlanstva Bosne i Hercegovine u Zagrebu. U hrvatski tisak šalju vijest da se skup organizira i da je zakazan za srijedu 28. srpnja 1993. godine. A uz to nazivaju, zahvaljujući ljubaznosti ravnatelja pošte, svoje prijatelje u Zagrebu i ljude kao što je, na primjer, Drago Stipac, predsjednik HSS-a koji svoje porijeklo vuče iz naših krajeva. Pozvani su prije svega Udruženje građana podrijetlom iz Lašanske doline u Zagrebu. Organizaciju skupa pomogao je svojim zalaganjem i bosanac zagrebački odvjetnik gospodin Zoran Marković i stvar je krenula. Mnogi su došli zahvaljujući objavljenoj vijesti u mnogim hrvatskim listovima. Ono što je u početku izgledalo kao luda ideja uspjelo je i našlo odjeka u javnosti Republike Hrvatske. 29. srpnja jedna je granata pala u blizini cisterne za vodu i ranila 6 djece. Od posljedica ranjavanja nakon nekoliko dana jedan od dječaka je umro.
Srpanj prolazi uz provokacije i pokušaje diverzantskih upada. Početak kolovoza prati granatiranje grada i napadi na Zabrđe. Muslimanska vojska se pregrupira. Iako relativno mirno protječu prvi dani kolovoza, redovito je povremeno granatiranje. Snajperisti djeluju po Divjaku, Rijeci, Broving po Zabilju, Krajkovači, Zaselju. 3. kolovoza minobacački projektil pogađa ambulantu. Ranjeno je 6 civila, od čega 2 djece. 9. kolovoza rutinskom kontrolom na punktu kod poduzeća impregnacija u vrijeme oko 19 sati i 30 minuta utvrđeno je da predstavnici UNHCR-a švercuju muslimane iz Viteza u Zenicu. Već sutradan provokacije muslimanske vojske su intenzivirane, osobito u području Sofe. Borbe se nastavljaju. 16. kolovoza, pored intenzivnih provokacija, ponovo je zatvoren dotok vode iz regionalnog vodovoda u Krušici od strane muslimana. Istoga dana na Putićevu je izvršena razmjena 11 vojnih zarobljenika, 34 civila Hrvata te 4 tijela poginulih bojovnika. Komisija za razmjenu pod rukovodstvom gospodina Borislava Jozića uz brojne teškoće izvršila je ovu razmjenu na Gornjem Putićevu na samoj crti koju drži muslimanska vojska. Ono što se posebno mora istaći, to je činjenica da razmjene nisu bile nazočne niti predstavnici Međunarodnog komiteta Crvenog križa niti UNPROFOR-a. Najkraće rečeno, članovi komisije preuzeli su na sebe veliku odgovornost i rizik koji je pratio cijelu ovu akciju i krenuo na povjerenje u pohode muslimanskoj strani. Gospodin Jozić nam je u najkraćem objasnio da su gospoda iz međunarodnih organizacija veliki formalisti, a da on naprosto ne može više čekati i odgađati razmjenu, jer mu je kao čovjeku teško iz dana u dan odgovarati nestrpljivim i tužnim roditeljima i rodbini da od razmjene nema ništa. Idemo, pa što bude, rekao nam je. Mi smo pošli za njim. Evo, ne kaže nešto za mamu. Dobro, odmah tu i ulazite, a vi koga je upisao u prolaz volo. Dobro. Ovaj naš kako je dvije. U redu, ovaj Sjelmo nek ide u autobus. A hladan je ovi u kombi. Hvala vam, ljudi, dobri. Hvala vam, ljudi, dobri. Hvala vam, ljudi, dobri. Hvala vam, velika masa ljudi nestrpljivo je očekivala naš dolazak kod kapije poduzeća Sebešić. Autobus ulazi u krug poduzeća, kapija se otvara, zatočenici, već bivši, izlaze iz autobusa i dolazi do niza dirljivih scena.
Ljudi se uglavnom raduju ponovnom susretu sa svojim najdražima, no neki saznaju i tužne istine o svojim najbližima. Suze i radost, pored tuge, naša svakodnevna zbilja u ovo ratno vrijeme. 19. kolovoza snajperisti ubijaju kod Franjića kuća jednu ženu. Nastavlja se granatiranje Erdola, poduzeća Slobodan Princip Seljo i samoga grada. Zapaljena je šuma Baškovac. 21. kolovoza cijeloga dana muslimanska vojska je provocirala iz pješačkog naoružanja. Zapaljivim streljivom zapaljena je jedna vikendica na Zabrđu. Snajperist ranjava troje ljudi, a smrtno je stradao Borislav Jozić, predsjednik komisije za razminu. Provociranja se nastavljaju, snajperisti i granate ranjavaju i ubijaju. Materijalne štete su velike. Napadi na Krajkovoću i Zaselje se nastavljaju, kao i granatiranje šireg gradskog područja. Iz pravca Barinog Gaja djeluje Broving, a oko kampa Umprofora sve otvorenije djeluju snajperisti. Ranjavaju Ivku Nakić, staricu od 72 godine. Cedric Thornberry, zamjenik zapovjednika Umprofora u bivšoj Jugoslaviji za civilna pitanja, uz pratnju pukovnika Alistera Duncana, zapovjednika britanskog bataljuna u Staroj Biloj, pukovnika Tihomira Blaškića, zapovjednika operativne zorne Srednja Bosna Hrvatskog vijeća obrane, fra Franje Grebenara, kirurga te svite novinara, obišao je 30. kolovoza Franjevačku bolnicu u Novoj Biloj. Gospodin Thornberry osobno se želio uvjeriti u kakvim uvjetima radi osoblje bolnice i u kakvom su stanju pacijenti. Posebno teško ga se doimilo stanje djece koja su izgubila pojedine dijelove tijela. Oči svih pacijenata bile su s nadom uprte u nepoznate uproforce, od kojih su očito očekivali da će im pomoći u nastavku liječenja u Republici Hrvatskoj, odnosno omogućiti im evakuaciju iz naše okoljene doline. I rujan počinje provokacijama i napadima muslimanske vojske, osobito iz pravca Grbavice prema Divjaku i preko baze Umprofora. 5. rujna oko 8 sati ujutru, uz žestoku pripremu topništvom, minobacačima i drugim oruđem, muslimanska vojska izvršila je jak pješački napad na Zabilje i Brdo. Zauzeli su više naših rovova. U kasnim popodnevnim satima prodor muslimanske vojske je zaustavljen. Jedan je bojovnik poginuo, a 8 je ranjeno. Stradao je i civil Augustin Sajević, 61 godinu, a više ih je ranjeno. U ovim borbama muslimanska vojska je zarobila 13 Hrvata, od kojih su većina bili civili pripadnici radnog voda. 7. rujna oko podne, Broving djeluje po Radakovo mostu te po Krajkovači. Napadnuti su Jardol, Krčevine, Divjak i Bila. Djeluju muslimanski minobacači i haubice. Naši borci pružaju žestok otpor, borbe traju nekoliko sati. Naši borci kreću u protuudar i oslobađaju Divjak i poduzeće Bosna, a potom u nezadrživom naletu oslobađaju i dijelove Grbavice. Muslimanska vojska je pretrpjela težak poraz i teške gubitke. 8. rujna borbe se nastavljaju. Divjak, Jardol, Bila. Muslimanska vojska pokušava vratiti izgubljene pozicije uz pomoć topništva i tenkova, no naši borci nakon višesatnih borbi oslobađaju cijelo područje Grbavice i tjeraju napadače u paničan bijeg. Crta naše obrane sad je uvezana na potezu Zabilja Jardol i to je velika pobjeda naših postrojbi.
Muslimanska vojska sve češće provocira snajperima i tučeminu bacačima, osobito u Zaselju, Krajkovaču i Zabrđu te iz pravca Barinog Gaja. Ipak dani protiču nešto mirnije. 14. rujna, prema još uvijek neprovjerenim vijestima, 13 naših ljudi koji su se nalazili u muslimanskom zarobljeništvu ubijeni su najvjerojatniji u znak odmazde za težak poraz na Grbavici. Nakon nekoliko dana ova je vijest potvrđena, svih 13 bilo je zarobljeno u području Brdo Zabilje. 15. rujna protječe u žestoke napade muslimanske vojske koji počinju već ujutru iz pravca Počulice, Šljivčice i Vrhovina na Šafradine, Šantiće, Dubravicu i Križančevo selo. Djeluje muslimansko topništvo, naši borci kreću kontraudar i uspijevaju ovladati većim dijelom Barinog Gaja, a crte obrane kod Sivrnog sela pomjeraju se u našu korist iz pravca Krtina Mahale. Crta obrane i na Krču pomaknuta je naprijed, žestoke borbe vođene su sve do 20 sati. Nažalost, novi uspjesi naših postrojbi plaćeni su novim žrtvama, poginula su dva, a ranjeno 12 branitelja. 18. rujna, već od ranih jutarnjih sati, muslimanska vojska napada naše položaje u Kruščici, Krčevinama, Lazinama, Barinom Gaju. Napade su praćeni žestokim topničkim napadima. Od cjelodnevnog granatiranja poginula su 3 civila, a 20 je ranjeno. Materijalna šteta je ogromna, najžešće je napadnuto područje Bobaša, gdje je u prvom naletu muslimanska vojska ovladala jednim dijelom naših položaja. U žestokim borbama koje su vođene tijekom cijeloga dana, naši su borci povratili veći dio položaja i nanijeli neprijatelju velike gubitke. Nažalost, poginulo je 7, a ranjeno 23 bojovnika. 20. rujna, muslimanska ofanziva na Vitez i dalje se nastavlja nesmanjenom žestinom. Na stotine projektila raznih promjera palo je na naše položaje i civilna naselja, pokušaj pješačkog proboja u Krčevinama, Križančevom selu, Dubravicama i Bobašima. Svi su odbijeni, no poginula su 4 bojovnika, a 18 ih je lakše ili teže ranjeno. Muslimani pravom medijskom ofanzivom pokušavaju unijeti paniku među naše pučanstvo i osokoliti muslimane u Mahali, no na valovima radio televizije Vitez naše pučanstvo može čuti pravu istinu o ulasku muslimanske vojske u Vitez. Napadi se nastavljaju, a muslimanska vojska sve češće koristi projektile punjene bojnim otrovima. Naši pak momci uništavaju i 3. muslimanski tenk u području Lopata iznad Tolovića. Nastavljaju se povremeni slabiji pješački napadi i intenzivno djelovanje muslimanskih snajperista koji su ubili 2 i ranili 3 naša bojovnika. Napadnute su crte obrane Krčevina više puta tijekom dana, a napadi su ponovljeni i u kasnim noćnim satima. 6. listopada vode se žestoke borbe na Zabrđu i traju neprestano i sutradan sve do kasnih noćnih sati. Rano ujutro, 9. listopada, muslimanska vojska izvršila je jak topničko-pješački napad na Bobaše, a borbe su trajale sve do kasnih noćnih sati. Ipak, održava se prva sjednica Udruge hrvatskih novinara Lašvanske doline. Potreba za kvalitetnijim, a prije svega sinkroniziranim informiranjem domaće i svjetske javnosti o borbi, stradanju i patnjama Hrvata središnje Bosne ponukala je osnivanje ove udruge. Udruga je konstituirana kao Udruga hrvatskih novinara središnje Bosne. Za njenoga prvog predsjednika izabran je magistar fra Mirko Bobaš, prognanik iz Franjevačkog samostana u Gučoj Gori. Istoga dana napadnuto je i Zabilje, a cijeloga je dana granatiran i grad. Borbe traju i 10. listopada i ne prestaju ni noću. Muslimanska vojska koristi bojne otrove, a streljačka reprezentativna sportska družina iz Zenice sa snajperima na puškama sije smrt ne samo među bojovnicima, nego i među civilima koji se neoprezno opuste u vrijeme varljivog zatišja. 16. listopada prosvjed žena ispred kampa UNPROFOR-a je organiziran i masovan, a povod je neučinkovitost snaga UNPROFOR-a u rasvjetljavanju sudbine 13 Hrvata zarobljenih u Brdu 5. rujna. 23. listopada u Novoj Biloj održana je svečana prisega mladih hrvatskih novaka. Ovom svečanom činu nazočni su bili pukovnik Tihomir Blaškić, Dario Kordić, Ignac Koštroman, Anto Valenta, te predsjednici Hrvatskog vijeća obrane općina Lašanske doline i predstavnici crkve. Uz nazočnost više tisuća roditelja, prijatelja i djevojaka, mladi su se Hrvati obvezali da će braniti svoju Republiku Herceg Bosnu, ne želeći za slobodu svojega naroda položiti i svoje živote. Srdačno pozdravljam sve roditelje, braću, sestre, rodbinu i djevojke naših novaka. Pozdravljam i ostale goste.
Ponaosob pozdravljam naše novake koji su u dosadašnjem radu pokazali veliko zalaganje, iskazali visok stupan vojničke spremnosti da prisegnu na nesebičnu obranu naše nam drage domovine Hrvatske Republike Herceg Bosna. Decenijama smo svoje prisege davali drugima, prisezali drugima na zavjet. Evo danas svi mladi novaci, prvi ste hrvatski sinovi naših prostora koji svoju riječ dajete svome narodu, na što trebate biti ponosni. Gospodo vojnici, zapovjednici, imam prijatnu dužnost i zadovoljstvo da vam u ime zbornog područja Vitez, u svoje osobno ime, u ime zapovjednika glavnog stožera Hrvatske vojske Hrvatske Republike Herceg Bosne, gospodina generala Slobodana Praljka, čestitam upravo datu prisegu. ...24. listopada muslimanska vojska nastavlja napadati nesmanjenom žestinom. Naši momci odbijaju sve napade. Muslimanska vojska ima velike gubitke, ali su poginula i naša 4 bojovnika. Napadaju se sve crte naše obrane. Listopad ipak karakteriziraju akcije kakva je akcija humanitarne udruge Majka i dijete pod nazivom Nahranimo i obucimo djecu, što se uglavnom odnosi na djecu prognanih koja su najugroženija. Velika je nestašica gotovo svega i ljudi strahuju od gladi koja je pred vratima. 30. listopada utemeljena je jedna organizacija koja će, pokazat će se, odigrati vrlo važnu pozitivnu ulogu u ovom ratu i obrani ovih naših prostora. To je klub privrednika općine Vitez koji je formiran u cilju osiguranja jedinstvenog djelovanja svih potencijala općine Vitez i djelotvornijih zadovoljenja potreba pučanstva, odnosno opskrbe. Naglašeno je da klub privrednika nema za cilj ostvarenje dobiti, a da će se u posljeratnom periodu definirati i drugi ciljevi od zajedničkog interesa članova kluba. Upravni odbor kluba izabran je u sastavu Franjo Rajković predsjednik, Franjo Pavlović, Alojz Mlakić, Dragan Radoš i Nenad Rajić. Svakako, studeni je počeo već uobičajenim napadima muslimanske vojske koje naši bojovnici hrabro odbijaju, no i među bojovnicima i među pučanstvom osjeća se zabrinutost gled pod pritiskom UNPROFOR-a, Europske promatračke misije i međunarodnih udruga. 1. veljače u popodnevnim satima u području Dubravice razmjena je izvršena. Razmijenjeno je 30 tijela vojnika i civila Križančevog sela za 23 tijela mrtvih muslimanskih vojnika. Tako se konačna brojka poginulih žitelja Križančevog sela popela na preko 60 ljudi. U kasnim popodnevnim satima izvršena je identifikacija svih razmijenjenih tijela. Dana 1.2. pozvao sam na identifikaciju leševa koji su došli sa razmjene iz Počulci. Počeo sam od leša broj 1. Od mene je traženo da zapišem povrede koje su imali. Na lešu broj 1 zdrobljena glava u predjelu vilice, rasjekotina duboka na lijevoj nadkoljenici. Leš broj 2 zdrobljena glava, izvađene oči. Leš broj 3 izvađeno lijevo oko, zdrobljena vilica u lijevo. Leš broj 4 zdrobljena glava desno. Leš broj 5 zdrobljena glava od uzgora prema vilici, lica nema. Broj 6, leš, zdrobljena glava i pomjena vilca s lijeve strane udesno, zdrobljena nadlaktica lijevo, preklan. Leš broj 7, zdrobljeno lice prema unazad. Leš broj 8, zdrobljena glava u potiljku. Leš broj 9, preklan rez širok 15 cm. Leš broj 10, glava zdrobljena i duboka rasjekotina ispod lijevog uha. Leš broj 11, zdrobljena glava. Kod ovog leša broj 11 nisam mogao više da radim, iako mnogi ljudi, pacijenti, smatraju da su ljekari navikli na smrt, na krv, mogu reći da je to čista laž. Ljekari nisu navikli ni na smrt, ni na krv. Njihov posao je izuzetno težak. Ja ne znam u Bosni da li ima ljekara, penzionera više od koliko se može nabrojati na jednoj ruci. Dakle, njihov posao je izuzetno težak i ostavlja im duboki trag na, i na njihovu psihu i na njihovo zdravlje. Ja dalje nisam mogao da radim, izašao sam napolje i moja me kolegica zamijenila.
Tužni posljednji oproštaj od ubijenih, kao i sveta misa zadušnica, održani su ispred improvizirane mrtvačnice uz nazočnost rodbine, prijatelja i velikog broja građana Viteza, te predstavnika vojnog i civilnog života, koji su na taj način odali posljednju poštu domoljubima i nedužnim civilima žrtvama ovog muslimanskog zločina. U kasnim noćnim satima svih 30 tijela pokopano je na mjesnim grobljima. Srijeda 2. veljače, prvi je dan od stupanja na snagu potpisanog primirja, da u Vitezu nije bilo mrtvih i ranjenih. U naš grad i Lašansku dolinu počinje redovitije stizati humanitarna pomoć. Dogovoren je sa međunarodnim humanitarnim udrugama i način raspodjele za hrvatsko i za muslimansko pučanstvo koji se uglavnom poštuje. Protječe nekoliko mirnih dana. 7. veljače, već u ranim jutarnjim satima, muslimanska vojska napala je područje Zabilja, ali je napad odbijen kao i na ostalim crtama obrane. No već u rano jutro 8. veljače počinje novi snažni muslimanski napad na Vitez. Napad je počeo oko 3 sata ujutru na područje Krtina Mahale i Buhinih kuća, a također i Krčevina, gdje je muslimanska vojska tukla bestrzajnim topom. U području Buhinih kuća muslimanska vojska uspjela je probiti našu crtu obrane u pravcu istoka. Zaposjednuto je nekoliko hrvatskih kuća, a potom zapaljeno. Nove nevine žrtve su stradale od muslimanskog noža, no naši borci se konsolidiraju i u snažnom protuudaru muslimanski vojnici bježe u panici i napuštaju još 2 reda kuća koje su dotada držali pod svojom kontrolom. Ubijena je 70-godišnja Zorka i njen suprug Franjo Šafradin. Poginula su 2, a ranjeno 9 naših bojovnika. Borbe se nastavljaju i sutradan, ali su naše pozicije već čvrste i sigurne. Narednih dana muslimanska vojska neuspješno napada gotovo na svim crtama obrane Viteza. Skoro će 10 mjeseci kako je počeo ovaj krvavi rat. Dolina Lašve kao poprište žestokih borbi je jednako toliko, a možda se reći i duže, u potpunom je okruženju i blokadi. Palo je mnogo žrtava i ugašeno mnogo nevinih života. Stradavala su i stradavaju najnevinija stvorenja svih epoha i svih meridijana, stradavaju djeca. Djeca trpe i podnose nedaće ovoga rata, neimaštinu i strah. Njihove igre su ratne igre, a njihovim majkama ostaje da bdiju nad njima i mole se za bolje sutra. Reklo bi se da su u ovom ratu majke najhrabrije, a djeca najveći stradalnici. Koliko su intenzivne bile borbe ovih posljednjih 10 mjeseci, može reći i podatak da se nastava za osnovnu školu organizira tek od 24. siječnja za uzrast od 1. do 4. razreda. No, uz sve nedaće, povremeno se jave i svjetliji trenuci. Našoj djeci uveseljavaju ratne dane prije svih humanitarne organizacije koji ih obraduju paketićima, što je djeci možda i najdraže. Jedna od takvih međunarodnih organizacija je svakako engleska humanitarna organizacija Feed the Children. A u kolovozu 1993. u Vitezu je počela sa radom humanitarna udruga Majka i dijete. 13. veljače udruga Majka i dijete organizirala je svečani sabor na kojem su uz djelatnike udruge bili nazočni gosti iz UNPROFOR-a, koordinacijskog tijela vlade Hrvatske Republike Herceg Bosne, vlade Hrvatskog vijeća obrane Vitez, Novoga Travnika, Feed the Childrena te ostalih vojnih i civilnih institucija našeg grada i Lašanske regije. Na saboru je za predsjednicu udruge jednoglasno izabrana gospođa Slavica Josipović. 14. veljače, već u ranim jutarnjim satima, muslimanska vojska napada naše položaje kod Buhinih kuća, no naši momci se nisu dali iznenaditi, uzvraćaju žestoko i u protuudaru u borbi za svaku kuću malo pomalo potiskuju neprijatelja, da bi u večernjim satima ovaj zaseok ponovo bio pod našom kontrolom. Pod našom kontrolom ponovo je dakle komunikacija Vitez Busovača. Muslimani su pokušali sve da zadrže stečene pozicije, napadali su najelitnim postrojbama, ali naši su momci znali da bitka za Buhine kuće nije samo bitka za tih 30 stambenih objekata, nego i mnogo više od toga. U pitanju je bilo presjecanje Lašanske doline na 2 dijela i njezino lagano komadanje i osvajanje. Stoga se muslimanski napadi ponavljaju, ali sa sve slabijim intenzitetom, jer im je postalo očito da je obrana ovoga područja u potpunosti konsolidirana i jaka. Odbacivši muslimansku vojsku, u oslobođenom prostoru pronađena su tijela mrtvih žitelja zaseoka koji su stradali u muslimanskom napadu 9. siječnja. 21. veljače također je mirniji dan.
No to je dan za pamćenje stoga što je tada u Novu Bilu stigao konvoj od 15 kamiona pomoći humanitarne akcije Putovi mira i ljubavi za Bosnu i Hercegovinu. Ovim konvojem stigla je i grupa liječnika i medicinskih sestara iz Republike Hrvatske. Jugovina koja polako topi snijeg što je napadao zadnjih dana i relativni mir za koji bi mogli reći da vlada ovih nekoliko dana, izmamili su i djecu na sanjkanje uz veliku brigu roditelja i strah od iznenadnih muslimanskih granatiranja grada, što se ranije već više puta događalo. Ipak, djecu je teško držati stalno u zatvorenim prostorima i skloništima. No ono što je pored Jugovine unijelo toplinu u domove Vitežana svakako je vijest o jutrošnjem dolasku konvoja. Na radost naših najmlađih ovim konvojem, pored hrane i lijekova, stigla su i tri prosvjetna radnika iz Republike Hrvatske, koji su za viteške osnovce donijeli knjige, bilježnice i drugoga školskog pribora. Došli su Đurđica Kopilović, vjeroučiteljica, Slavica Bilić, prva predsjednica Bedema ljubavi i profesor Emil Robert Tani, za koje su mladi učenici priredili u jednoj od improviziranih učionica kraći program koji je mnoge od nazočnih ganuo do suza. Kako da je bilo kad smo bili mladi? Moj dida, vidiš li što sam ti ostavila i, i pomodrila od rada? Evo što je malo ješ. Ajmo, ajmo. Hoćete i ti malo juhe? Ajmo sad malo kod juhe. Odje ti njoj rane iz crvenog križa. Eto vam da zemlja. Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom, ljude koji blaguju pri oltaru tvom. Ako treba, Gospode, evo primi Da vas pozdravljamo. Molim vas da pozdravite sve naše male prijatelje Hrvatsku. Želimo vam sretan put, da vas Bog čuva. 22. veljače traje intenzivno granatiranje grada. Puno je ranjenih, žestoko se razmjenjuje vatra s muslimanskom vojskom u Mahali. Vode se borbe na Sofi, Krčevinama, Šantićima, Pirićima. 24. veljače protječe uz žestoko topničko djelovanje muslimanske vojske po gradu i okolnim naseljima. To je i razlog zbog čega pučanstvo sa skepsom gleda na provedbu sporazuma što su ga na zagrebačkom aerodromu potpisali generali Ante Rosso i Rasim Delić. U kasnim popodnevnim satima počelo je razaranje prigradskih naselja, a potom i samoga središta grada. Teško je ranjen 11-godišnji dječak koji od posljedica ranjavanja nakon nekoliko dana umire. Iz Mahale muslimanska vojska je pokušala pješački proboj. Uz sve to potpisano primirje, pučanstvo Viteza 25. veljače, osim uz topničke projektile, dočekat će ponovo i bez električne energije, koju su muslimani pod ko zna koji put isključili Lašvajskoj dolini. 25. veljače na snagu je stupilo potpisano primirje, ali se ne poštuje u cijelosti i muslimanska vojska provocira povremeno po svim crtama naše obrane. Ipak, hrana sve više pristiže, zašto je najzaslužniji klub privrednika Vitez. 2. ožujka bilježi se kao dan kad je osnovana udruga likovnih stvaralaca Lašanske doline. Za predsjednika ove udruge izabran je akademski slikar Anto Mamuša. Narednih dana također ima provociranja, ali su sve rjeđa. 6. ožujka muslimanska vojska u području Bobaša zapalila je neke hrvatske kuće. Ipak primirje se provodi u djelatan mir korak po korak.
Tako je prema slovu sporazuma Hrvatsko vijeće obrane Lašanske doline stavilo svoje teško oružje, odnosno svo oružje i oruđe promjera većeg od 12,7 mm pod kontrolu UPROFOR-a. 9. ožujka na inicijativu Udruge hrvatskih novinara Središnje Bosne održani u Vitezu skup intelektualaca ili, kako je to rekao jedan od uvodničara, predsjednik udruge magistar Framirko Bobaš, ljudi od znanja, duha, kapitala i srca. Govorilo se najviše o organizaciji života u Vitezu, o stvaranju uvjeta za bolje život sutra i za zadržavanje kvalitetnih kadrova u našoj općini, uz kritičke osvrte na funkcioniranje kako vojne, tako i civilne vlasti u proteklom periodu. 12. ožujka u Vitezu je osnovana udruga Udovica Domovinskog rata. Na početku minutom šutnje odana je počast svim poginulim bojovnicima i braniteljima ove naše lijepe zemlje. Većinom glasova za predsjednicu udruge izabrana je Vikica Brkan. Teško je jednostavno prepričati težinu Skupštine udruge Udovica Domovinskog rata. Nije lako pronaći prave riječi koje bi mogle dočarati sve ono što se tog dana između redova moglo pročitati. No članicama udruge Udovica Domovinskog rata želimo svako dobro u njihovom životu. Naredni dani proteču mirno, dodjeljuju se priznanja zaslužnim bojovnicima, a 19. ožujka Vitez ugošćuje visoku delegaciju za prvo kompletnu garnituru vlade Hrvatske Republike Herceg Bosne, koja ovdje održava svoju redovitu 18. sjednicu. Predlažem da dopunimo dnevni red sa ove dvije točke dnevnog reda, s tim što ću predložiti neke izmjene u dnevnom redu u smislu redoslijeda. Predlažem da radimo na sljedeći način, pošto se nalazimo u Vitezu i moramo se vraćati u 15:30. Ja ću voditi prvi dio sjednice, a onda će dopredsjednik Martinović preuzeti tajni red. Priprema ured za program i raseljene osobe vlade Hrvatske Republike Herceg Bosna. Nakon toga razmatranje aktualnih pitanja o središnjoj Bosni i da onda ide izvješće sa pregovora koje će podnijeti ministar Akmažić. 23. ožujka održana je svečana prisega 3. gardijske brigade koja je formirana još 18. siječnja. ožujka članovi zapovjedništva Viteške brigade i Viteški osnovci na Cvjetnu nedjelju obišli su groblja i položili cvijeće i grančice na grobove palih branitelja i svih drugih koji su poginuli u ovom nesretnom ratu. Život se ipak postupno organizira. Razrađuju se detalji i obveze u realizaciji dogovora o kretanju civila. Veliki katolički blagdan Uskrs dostojanstveno se obilježava u postrojbama zbornog područja Vitez. Priređeni su prijemi za obitelji poginulih branitelja, a organizirane su brojne kulturne i sportske manifestacije. Održan je šahovski turnir na kojem je pobijedila ekipa Viteške brigade. Hrvatsko kulturno društvo Napredak se ponovno organizira, a organiziraju se i različite kulturne manifestacije. 6. travnja održana je osnivačka skupština radioamaterskog kluba Vitez, na kojoj je za predsjednika izvršnog odbora kluba imenovan Anto Tomas. Aktivnosti oko razdvajanja postrojbi teku po planu i 13. travnja prema potpisanom sporazumu postrojbe Viteške brigade povukle su se prema dogovoru.
20. travnja klub privrednika Vitez održao je svoju skupštinu na kojoj je usvojen novi statut kluba primjeren za vremena koja dolaze, te dato povjerenje upravnom odboru za novi mandat. Tome se nije čuditi kad se zna koliko je klub učinio za našu općinu, probijajući blokadu opskrbe u najgorim vremenima, zbog čega, pokazala je to i anketa članova i pučanstva, upravni odbor i klub uživaju veliko povjerenje i simpatije. Benzinska crpka INA počinje sa radom nakon 14 mjeseci, a osnovci su ponovo u svojoj staroj školi. Grad se polako čisti i uređuje, stigli su i udžbenici za naše osnovce. Još uvijek se teško živi, još uvijek ne rade firme i ne živi se od svoga rada. Ipak, nakon dugog i krvavog rata, konačno i ove naše krajeve krupnim koracima dolazi mir. Simboliku vremena možemo vidjeti i u izboru novoga gradonačelnika Viteza, gospodina Ante Marjanovića. No ono što tu simboliku čini upečatljivom i potpunom jeste posjeta gospodina Krešimira Zubaka, predsjednika predsjedničkog vijeća Hrvatske Republike Herceg-Bosna. Predsjednik je izvršio smotru 3. gardijske brigade, koja je eto kao hrvatska vojska nakon 50 godina promarširala Vitezom. Ništa nije slučajno, kažu neki filozofi. Složit ćemo se s njima i ustvrditi da ni ime Vitez nije slučajno. Bilo da je to ime po vitezu junaku, bilo po legendi o Rimljaninu i njegovom uskliku Vita Est, Vitez je zaslužio svoje ime i nadamo se da će nebo nad Vitezom biti vječno vedro kao lice slobodnoga i ponosnoga hrvatskog naroda doline Lašve, koji je, kao i ovaj grad, pobjedio smrt i osvojio pravo na život. A čujte, ja sam svečanu prisegu dao kad sam se rodio. Ovo je naša zemlja ovdje. Ovo dole je naša zemlja. I oni ovdje ne mogu proći sigurno. Nećemo više dopustiti da mora doći tamo neki sa daskom, pa da rekne se djeci, djeco, to je ujak došao, šuti, nemoj govoriti da je to svećenik došao. Toga više ovdje biti neće ili nas biti neće. Amen, hvaljen Isus i Marija. Dok smo mi ovdje na liniji, muslimani neće proći čuti. Vitežani, spavajte mirno. Prirodu ovu ko bi poklonio da bo da se o sebi zabavio. Slušaj ovo! Za dom! Levi! Za dom! Levi! Za dom! Levi!